Internazionalna conferenza che c'era hanno foro Zagreb, hanno te e Croazia. Gospođu Krčman, predsjednicu Saveza Roma Hrvatske, pozdravljam i predsjednika Međunarodne Romske unije, gospodina Rudevića koji je danas sa nama, veleposlanika Indije koji nam se također obratio i naravno zastupnika Slovačkog Europskom parlamentu, gospodina Polaka, a pozdravljam zaista najtoplije članice i članove vlade koji su danas ovdje, brojne saborske zastupnice i zastupnike, rektora Sveučilišta u Zagrebu, predsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Hrvatsku osjećaju dobro, osjećaju jednako i da ostvaruju svoje prava. Pozdravljam i izaslanicu predsjednika Republike gospođu Mulić, izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Čelića, također koji su ovdje sa nama, a znam da svi zajedno ulažemo velike napore. Meni je posebno drago da smo u mandatima naše dvije vlade napravili kvalitetne operativne programe za nacionalne manjine. Oni su strukturirali suradnju, odredili prioritete i na taj način zajednički pratimo kroz međuresornu suradnju sve projekte koji su bitni da se unaprijedi položaj nacionalnih manjina.